kojeg je to značaja za katolički puku Grahovu? Danas slavimo svetog Jeronima. Ujedno time želimo obilježiti 1600 godina od njegove smrti. Sveti Jeronim je ostavio duboki trag u katoličkoj crkvi, posebno svojim spisima, prevodom svetog pisma i tumačenjem svetog pisma. I tim povodom mi smo biskupi odlučili da ovu godinu proglasimo godinom riječi Božje, koja počinje upravo na današnji dan svetog Jeronima i trajaće godinu dana do sljedećeg svetog Jeronima. Došli smo u Bosansko Grahovo jer neki su ljudi koji se razumiju u tu povijest našli tragove da je njegov rodno mjesto Tridion, najvjerojatnije koje on spominje na granici Panonije i Dalmacije, da bi to moglo biti negdje oko Grahova. I baš tom povodom došli smo u Bosansko Grahovo, ne da mi povijesno potvrdimo je li to bilo njegovo rodno mjesto ili nije, nego upravo to nas potaklo da na neki način obilježimo svetkovinu svetog Jeronima, da proglasimo godinu riječi Božije i da na neki način ovaj kraj koji je nekada značio nešto, pa je bio jako opustošen, damo jednu novu notu ohrabrenja i nade da ovi ljudi koji imaju toliko spremnosti da obnavaju stara ognjišta i vrate svoje pamćenje na korijenje, da ustraju na tom nastojanju. Sa svama, uprosti, možeš sam malo krešao, mi sad tu govorio nešto, kako su obitelji dolazile, kako vam se čini sad ovdje, što su ljudi napravili, sve svojim rukama praktično? Prvo sam ja zadivljen da su potomci pokojnika ipak se sjetili svojih korijena i da su pokazali ljubav prema svojim korijenima i da tu ljubav ugrađuju, da sačuvaju pamćenje. Pamćenje koje svoje svjedoči upravo njihovim postojanjem na toj grudi, to je na neki način zahvalnost tim pokojnima koji su ovdje živjeli i pomrli, a ipak na neki način ostavili su potomstvo, pa to potomstvo neka čuva pamćenje.